4 jaja. Razdijelite na žumanjke i bjelanjke. Sedamdeset pet grama šećera dodajte u žumanjke. Snažno miksati dok smjesa ne postane svijetla. Možete ručno ili u mikseru, svejedno je. Otopite 75 grama maslaca, nemojte da maslac bude vruć kako jaja ne bi prebrzo koagulirala. Sto 75 grama petit ili bilo kojih drugih mljevenih keksa. Lim 30 x 20 cm premažite samo maslacem. Operite 500 grama svježih jagoda, a umjesto jagoda možete koristiti bilo koje zamrznuto bobičasto voće. Dalje pripremate isto kao u ovom receptu. Sedamdeset pet grama instant pšenične krupice, to je zgriza. U 4 bjelanjka dodajte prstohvat soli. 2 velike žlice soka limuna, 150 grama šećera, vanil šećer ako imate, miksati najvećom brzinom 5 minuta. Grama oštrog pšeničnog brašna. Ako nemate oštro brašno, bez brige možete koristiti i glatko. $500 grama grčkog jogurta. Umjesto grčkog jogurta možete koristiti i Milleram, svježi ili krem sir, ovisi što imate kod kuće. Bez brige, biti će super. Prvo peći u prethodno zagrijenoj pećnici 15 minuta na 150 stupnjeva s uključenim ventilatorom na vrući zrak ili s uključenim gornjim i donjim grijačem također 15 minuta, ali na 165 stupnjeva. Vratite natrag u pećnicu na istu temperaturu i pecite pola sata. Vodu zakuhajte pa ugasite. Sedamdeset pet grama maslaca, 200 grama tamne čokolade za kuhanje. Ohladite barem 2 sata u hladnjaku prije posluživanja.
Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji možda nisam rekao u videu, ali i preporuke za slične recepte i razne vrste prigodnih kolača koje bi volio da pogledate i naravno probate.